Završavajući izbornu kampanju u sali općinskog vijeća održan je radni sastanak privrednika Sanskog mosta sa užim rukovodstvom općinske organizacije SDA Sanski most. Općinski načelnik dr. Mustafa Avdagić je u svom uvodnom izlaganju prezentirao parametre ekonomskog razvoja naše općine. Sanski most je jedna od rijetkih općina naše države koja ima pozitivnu trgovinsku bilancu. Poslovne aktivnosti bazirane na izvozu naših privrednika su u proteklih 5 godina u konstantnom porastu, tako da je pokrivenost uvoza izvozom u 2015. iznosila 178%. Certifikat pozitivnog poslovnog okruženja je dokaz transparentnosti rada općinske administracije i orijentiranosti ka servisiranju potreba privatnih poduzetnika. Naša općina je prva u regionu i jedna od rijetkih u BiH koje je ovaj certifikat dodijeljen. Sufinansiranje komunalije i rente za proizvodne pogone, oslobađanje građevinske naknade pri izgradnji objekata u funkciji poljoprivrednog razvoja samo su neke od pogodnosti koje Sanski most pruža svima onima koji žele investirati u našu općinu. Rast broja zaposlenih te smanjenje broja nezaposlenih evidentiranih lica, kontinuiran porast poreskih prihoda je trend utemeljen na prilagođavanju djelovanja općinske vlasti prema iskazanim potrebama privatnog sektora. Kandidat SDA za načelnika u predstojećim lokalnim izborima, Faris Hasanbegović, obraćajući se prisutnima, iznio je osnovne smjernice budućeg rada koji će se čvrsto temeljiti na jačanju komunikacije privatnog sektora i općinske administracije. Sanski most će u narednom periodu postati jedno od najvećih gradilišta u regionu. Imamo već potpisane milionske infrastrukturne projekte koji će biti realizirani već u narednih nekoliko mjeseci. Potpredsjednik općinskog odbora SDA Sanel Mahić prezentirao je aktuelne mjere sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja Federalnog zavoda za zapošljavanje. Mahić je posebno pohvalio sufinansiranje zapošljavanja naših poljoprivrednika do kojih se u kratkom vremenu zaposlio značajan broj pokretanjem poljoprivrednog obrta. Prisutni privrednici su iskoristili ovaj radni sastanak i da se informišu o budućem proširenju poduzetničke infrastrukture u postojećoj poslovnoj zoni Šejkovača te planovima na formiranju nove poslovne zone u Zdeni. Razgovarali smo sa našim poljoprivrednicima, sa našim privrednicima i zajedno smo pokušali da dođemo do zaključaka koje su to najbitnije, da kažemo, elementi i ono što mi trebamo zajedno da radimo u sljedeće 4 godine. Kada je privreda u pitanju, obećao sam privrednicima da ćemo raditi upravo na onim aspektima koji su za njih najbitniji, a oni smatraju da moramo zajedno razvijati privredni ambijent Sanskog mosta, da moramo raditi na tome da oformi se još jedna poslovna zona kako bi oni imali prostora da formiraju nove poslovne objekte i kako bi mogli da zapošljavaju još više ljudi u Sanskom mostu. Dao sam im čvrsta obećanja da će općina Sanski most kao i do sada kontinuirano biti čvrsta podrška i kroz budžet općine Sanski most, ali da ćemo najveći doprinos mi njima dati kroz jaču, bržu i bolju administraciju. Kada su u pitanju poljoprivrednici Sanskog mosta, oni su prepoznali ono što smo mi do sada radili kad je poljoprivreda u Sanskom mostu u pitanju. Subvencionirali smo, znači, uplodnju krava i druge stoke, subvencionirali smo proizvodnju mlijeka i zadnje što smo radili je subvencija kroz revolving fond. Ono što je sada potrebno našoj poljoprivredi je čvrsta administracija koja će biti ona koja će pisati projekte, koja će aplicirati projekte za poljoprivrednike kako bi ih oni mogli realizovati. I to smo naravno dogovorili i to neće biti sigurno u pitanju. Ono što posebno moramo u Sanskom mostu iskoristiti je naše potencijale. Vi sada vidite ovdje iza mene se nalazi jedna od najljepših, najtoplijih rijeka Bosne i Hercegovine. I mi smo na to svi sanjani ponosni. Ali nismo još uvijek uspjeli da upravo ovaj potencijal, turistički potencijal, stavimo u svrhu privrednog razvoja našeg grada. I to je ono što ćemo i sa poljoprivrednicima i sa privrednicima raditi. Ja želim da vas pozovem sviju da iziđete na ove izbore koje su u nedjelju, ako Bog da. I ne da glasate, nego da birate. Da birate one koji su i do sada dokazali da znaju, da žele, da umiju, da jačaju i prave bolji Sanski most.
Javnosti je poznato da je stranka Demokratske akcije svoju kampanju započela pres konferencijom posvećenoj privredi i njenom razvoju u našoj općini. Opredijelili smo se da upravo ovim radnim sastankom sa privatnim poduzetnicima i ljudima koji investiraju u naš grad privedemo kraju naše predizborne aktivnosti. SDA cijeni da je kvalitetna komunikacija, otvoren i nesputan kritički dijalog zapravo temelj demokracije. Stranke i njeni lideri moraju biti odgovorni prema biračima, a to samo mogu ako ih razumiju i ako su svjesni njihovih potreba i očekivanja. Postavlja se otvoreno pitanje kako će toga biti svjesne stranke opozicije kad sa našim građanima minimalno ili nikako ne kontaktiraju i kada će ponovo dan nakon izbora zaključati svoje kancelarije do narednih izbora. SDA cijeni da je kvalitetna i otvorena komunikacija temelj transparentnosti i uključenosti građana u političke procese. Bez kontinuirane komunikacije građani ni ne mogu znati šta se u društveno-političkom životu dešava, još manje kako da se uključe u procese upravljanja. Ciklus tribina i skupova u kampanji bio je samo jedan u nizu susreta SDA sa svojim sugrađanima. Takav način suradnje bit će nastavljen i nakon izbora. Stranka Demokratske akcije još jednom izražava javnu zahvalnost svim našim sugrađanima koji su u velikom broju uzeli učešće na našim tribinama uz poziv da izađu na izbore i prepoznaju one koji su s njima radili i koji imaju profilirani program kako Savski most učiniti boljim za sve naše građane. U jedinstvu je snaga.